Dodjela zlatne plakete Komore Zagreb najuspješnijim tvrtkama s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije za 2022. godinu održala se u vijećnici Hrvatske gospodarske komore. Detalje ima naš Domagoj Vušak. U prostorijama Hrvatske gospodarske komore dodijeljene su zlatne plakete Komore Zagreb najuspješnijim tvrtkama s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije za prošlu godinu. Zadovoljstvo mi je danas biti ovdje među ljudima koji su tu godinu obilježili svojim stvaranjem, svojim radom i doprinosom sveopćoj gospodarskoj zajednici cijele Hrvatske. Što reći, grad Zagreb i Zagrebačka županija, odnosno na njenom području, djeluje 40% ukupni broj poduzetnika Hrvatske, ostvaruju preko 56% ukupnog prometa, ostvaruju oko 46% ukupne dobiti u Republici Hrvatskoj, te zapošljavaju negdje oko 45% djelatnika, radnika u gospodarstvu. Ukupno je proglašeno 6 dobitnika, 3 iz grada Zagreba, 3 iz Zagrebačke županije. Iznimna mi je čast što u ime Zagrebačke županije danas mogu čestitati onim najboljim gospodarstvenicima koji su svojom inovativnošću, koji su svojim radom, svojim djelovanjem, ali prije svega i svojim prihodima zaslužili ovu zlatnu kunu koju će danas zasluženo i dobiti. Zagrebačka županija itekako je uvijek uz svoje poduzetnike i gospodarstvenike. Samo ću napomenuti da u našoj Zagrebačkoj županiji posluje zaista velik broj kako stranih, tako i domaćih tvrtki koji imaju svoje sjedište na području Zagrebačke županije. Upravo oni pune proračun Zagrebačke županije. Mi dio investiramo u potpore kako malim, srednjim, tako i mikro poduzetnicima, ali te novce koristimo i za određene projekte koje realiziramo svake godine na području naše Zagrebačke županije. Među nagrađenima su i 3 tvrtke s područja grada Zagreba. Iznimno mi je zadovoljstvo i drago da u ime gradonačelnika ovdje pozdravljam ovo okupljanje i dodjelu ovako vrijedne i prestižne nagrade. Poduzetništvo je pokretač razvoja cijelog gospodarstva i grada Zagreba. Grad Zagreb kontinuirano ulaže u poduzetnike i u obrtnike i potiče ih da stvaraju neke nove vrijednosti, da proizvode nove proizvode i da pokreću inovacije. Stoga ovakva događanja su izuzetno bitna da istaknu upravo te pojedince koji svojim primjerom daju upravo nekakav vjetar u leđa svim drugima koji se možda ne usude, a koji imaju ideje kako pokrenuti svoje poslovanje i kako biti inovativan, kreativan i na kraju krajeva uživati u onome što volite, a na obostrano zadovoljstvo znači i vas samih kao pojedinaca, ali i gospodarstva i zaposlenika u cjelini. Viktor Petik, član uprave tvrtke koja se bavi data centrima, plaketu osvaja 3. put. Ovdje se nalazimo po 3. put. Već smo prijašnjih godina primili 2 puta zlatnu kunu grada Zagreba za srednja poduzeća. Sada smo dobitnici nagrade za velika poduzeća. Doveli smo ovdje širi tim koji naravno podržava sve ove rezultate koje smo tokom godina ostvarili i pokazuje jednu dosljednost u radu. To pokazuje što smo već nekoliko godina ovdje dolazimo kao dobitnici. Htio bih se zahvaliti na komori što su nas odabrali i zahvaliti se timu na rezultatima koji pridonose ovoj nagradi. Dobitnik plakete je i Marin Horvatić, direktor financija u tvrtki koja se bavi dostavom. Želim zahvaliti svima koji su zapravo prepoznali našu priču. Trudimo se već 10 godina, ovo nam je jubilarna 10. godina, osvojili smo nagradu. Rezultat je to velikih napora, truda naših ljudi, prvenstveno kvalitete, širimo se, rastemo i veselimo se tome da se vidimo i do godine ovdje na istom mjestu. Priznanje Zlatna kuna dodjeljuje se za uspješnost u poslovanju i doprinos hrvatskom gospodarstvu u cjelini još od osamostaljenja Hrvatske. Svečano je obilježena 15. godina